Pozdrav svima, ja sam Grga Salopek, student MBA turizma tu na Zašemu i evo, došao sam podijeliti neko svoje iskustvo sa moje međunarodne razmjene na kojoj sam bio od 2. do 6. mjeseca 2019. godine u Seulu na Sogang University u Južnoj Koreji. Pa to je onak, kak se veli, bila životna prilika. Kontaktirao sam International Office kada sam aplicirao za razmjenu i zapravo International Office mi je predložio da idem u Koreju, da je dobar faks i tako sam se odlučio i zapravo odluka je bila odlična i lijepo mi je bilo, proveo sam lijepo vrijeme tamo. Pa definitivno stjecanje nekih novih iskustava, upoznavanje nove kulture koja je potpuno drugačija u biti od europske. Upoznavanje zapravo ljudi sa svih kontinenata i definitivno putovanje u biti po cijeloj Koreji i putovanje do Japana, recimo, to mi je bilo izrazito lijepo putovanje. Prvo što su domovi, znači ja sam bio u studentskom domu, što je studentski dom u biti odijeljen na muški i ženski dio. Znači jedna cijela zgrada je za žene, a jedna cijela zgrada je za muški dio. Jako paze zapravo na takve stvari i u biti njihov način izlaska, socijalizacije, učenja, oni imaju sustav natjecanja i oni se međusobno natječu ko ima bolje ocjene na faksu. Taj će kasnije zapravo biti uspješniji u nekakvom poslovnom svijetu i to je zapravo bio meni najveća ta kulturološka razlika. Da kažem, ta njihova jedna disciplina koju Koreanci imaju, to mi se nešto svidjelo, ali ta disciplina proizlazi iz toga da svaki muškarac mora ići u vojsku na određeno vrijeme, od godine dana mislim do 2 godine. Normalno zbog susjeda, zbog Sjeverne Koreje. I tu je u biti protiče ta jedna njihova disciplina koja se meni jako sviđa, ali ta disciplina ima svoje određene rezultate. Pa mislim da u budućnosti da, jer je grad ima 10 milijuna ljudi, uvijek se može pronaći nekakav sadržaj koji odgovara. Meni je recimo, di sam ja u Seulu sam ja živio u studentskom u biti dijelu grada, gdje je bilo 5 sveučilišta na 15 minuta hoda, gdje su recimo bili sadržaji za studente baš i recimo to mi se jako svidjelo. Ima i kulturnih sadržaja, puno muzeja ima, koje sam se trudio da obiđem više manje sve muzeje, tako da ima stvarno svega. Što se tiče predavanja, ja sam najčešće imao predavanja na Sogang Business School u sklopu kampusa. Predavanja su bila sva na engleskom, te me dojmilo zapravo veliko znanje koje sam ja dobio od tih predavanja i sami na kraju ispiti koje smo mi dobivali su bili ispiti po 10-15 stranica. I zapravo ta njihova upornost i disciplina se kasnije odrazi i na učenje gdje oni uče po 12 sati dnevno. Tiče moje preporuke, da, toplo bih preporučio da se baš ide u Seul na razmjenu. Grad je odličan, ima svakakvog sadržaja. Što se tiče učilišta, odnosno fakulteta, da, naporno ne mogu reći da nije, puno se uči, puno se radi. Ali ako se dobro rasporedi vrijeme, ima se i vremena i za putovat, i za izlaske, i za ostale aktivnosti. Tako da moje preporuke su stvarno da ako se ima prilika da se ode u Seul. U mojoj generaciji sam bio jedini i svi su praktički znali za Hrvatsku zbog svjetskog prvenstva koje je tad još bilo friško. Jesi bio atrakcija? Jesam. Ima jedna anegdota kad sam hodao recimo po gradu. Kad sam hodao po gradu, išao sam ispred parlamenta, pa me zaustavio policajac, pa me recimo pitao od kud sam, ja sam rekao da sam iz Hrvatske i policajac je rekao pa iz Hrvatske čuo sam za vas preko svjetskog prvenstva, navijao sam za vas. Tako da sa tim zapravo sam
i bio, su svi čuli za Hrvatsku i tu moram pohvaliti isto da u to doba je Hrvatska turistička zajednica napravila veliku kampanju u Seulu, u Koreji, tako da se mogu vidjeti plakati na stanicama podzemne željeznice ili autobusima za Hrvatsku. Mislim da se za dobar tek kaže Anjo Kasejo. Znam da je to dobar tek. Velika zapravo prednost korejske kuhinje je što Koreanci jedu meso i imaju taj Korean barbecue. I to vam se temelji na svinjetini, govedini, znači meso koje smo mi navikli jest. Samo se to drugačije priprema, reže se sa škarama i tako. Znači Korean barbecue imate stol, rupu u sredini, gdje ide ugljen i gdje sami vi u biti pečete meso. To mi se recimo svidjelo, a imate ostale stvari kao kimchi, to vam je ljuto fermentirano kiselo zelje. Možda ne zvuči na prvu baš fino, ali to je jedna najbolja stvar koju sam ja ikad probao. I pokušavam već naći zapravo recept za taj kimchi da ga sam napravim, ali to se treba znat, pa nije to malo kompliciranije. Ali evo recimo to mi se najviše svidjelo. Odlučio sam se u biti iz jednostavnog razloga što sam ja zapravo na neki način cijeli život povezan sa turizmom, imam neki mali turizam na moru. Konstantno smo ulagali, te mi je ovo zvučalo zanimljiva ponuda jer je spoj zapravo marketinga i turizma. I na taj način mi se u biti to poklopilo. I to je bila, evo, moram reći, i profesorica Hanžek, puno sam pričao sa profesoricom Hanžek vezano za to i ona isto tu imala veliku ulogu da me usmjeri na MBA turizam i evo sad pišem diplomski i uskoro sam zapravo kroz možda mjesec dana sam gotov zapravo sa diplomskim. Cijeli ovih 5 godina za Šema je bilo predobro iskustvo, odlični profesori, novi kampus, sad smo na novom kampusu, konstantna ulaganja i podizanje recimo kvalitete učenja.